Prastosnovnim polaganjem vijenaca na spomen obilježje kod seoske škole u Kostajnici odata je dužna pošta za 24 junaka sa Trebave koji su svoje živote položili u temelje Republike Srpske. Za sve nas koji danas uživamo plodove njihove žrtve i okupljamo se da održavamo sjećanje na njihovu spasonosnu žrtvu radi našeg srpskog pravoslavnog naroda koji boravi sada u svojoj republici, u Republici Srpskoj, gdje se uvijek susrećemo i sjećamo njihovog stradanja u ove dane u koje nam je Gospod propisao da se molimo. Velika je žrtva i za nas mnogo znači što se okupljamo iznova i iznova, što iznova i iznova oživljavamo njihove živote, što se iznova i iznova njih sjećamo dok su bili ovdje na ovoj grešnoj zemlji i kao što reče, opet se vraćam na Oca Zlatka, oni su bez kalkulacija, bez razmišljanja, kada je bilo potrebno, kada je Majka Republika Srpska pozivala svoje najbolje sinove, izašli na branik svoje otadžbine da polože ono što je najsvetije i najčasnije, a to je njihov život koji im je dao životvorac, tvorac neba i zemlje. Svake godine članovi porodica poginulih te komšiji i prijatelji okupe se na služenju parastosa. Njihova žrtva ne smije biti zaboravljena, poruka je saboraca iz mjesne boračke organizacije Kostajnica. Od kraja rata pa novamo, okupljamo se ovdje sa istim ciljem da se sjetimo naših poginulih braće, 24 momka koja su najvažnije i najdragocjenije što su imali dali za ovu državu i 4 žrtve rata. Vijence na spomen obilježje položili su članovi porodica poginulih, predstavnici gradske boračke i mjesne boračke organizacije Kostajnica te predstavnici gradske uprave Doboj.